Draga djeco, jeste li znali da se Dan planeta Zemlja obilježava 22. travnja u više od 150 zemalja diljem svijeta? U Hrvatskoj se Dan planeta Zemlje organizirano obilježava od 1990. godine. Tom prigodom smo posjetili zagrebačke otpadne vode. Što se tamo događalo i što smo sve vidjeli i naučili, pogledajte u idućim minutama. Prije nego što smo krenuli u razgledavanje kompleksa u kojem se pročišćuju vode u nekoliko faza, sudjelovali smo na živopisnoj izložbi osnovnih škola grada Zagreba. Učenici su povodom obilježavanja Dana planeta Zemlje pripremili mnogo radova koji upozoravaju na važnost očuvanja okoliša. Gita i Hlapić dodijelili su nagrade najboljima. Dan planeta Zemlje svakako je podsjetnik na važnost očuvanja okoliša. Zemlja nam daruje i pruža temelje za život koje vrlo često zaboravljamo. Ona nas hrani, njen zrak udišemo, pijemo vodu u njenoj prirodi i uživamo. No istovremeno svojim nepažljivim ponašanjem trošimo prirodne resurse i opterećujemo okoliš. Stvaramo velike količine otpada i zagađujemo atmosferu ispušnim plinovima automobila. Zato u svakom trenutku valja imati na umu da nam je dana samo jedna zemlja i da nju moramo čuvati kako bi ju ostavili za život i generacije koje dolaze iza nas. Posebno su ugrožene vode, a dobro znamo kako bez nje nema života. Iako je Hrvatska jedna od rijetkih zemalja koja obiluje pitkom vodom, potrebno ju je pročistiti. To se čini u zagrebačkim otpadnim vodama koje smo posjetili. Vlakić nas je proveo cijelim područjem. Vidjeli smo kako se vode pročišćuju i kako iz onečišćene dobivamo pitku vodu. Draga djeco, ne zaboravite nikada koliko je važno čuvati našu planetu jer imamo samo jednu. Kakvi ćemo mi biti prema njoj, tako će nam ona vratiti svojom ljepotom i punom blagodati za život. Pozdravljamo vas i zajedno čuvajmo našu zemlju do idućeg obilježavanja planeta Zemlje, kada ćemo se opet podsjetiti na to važno pitanje. Kad si sveta, lupi dlanom ti odlan. Kad si sveta i kad želim drugim djece ću su. Kad si sveta, lupi dlanom ti odlan.